Veliko priznanje Parnom Valjku. Husein Hasan Efendić Hus o porinima za životno djelo. Mate Bulić i Frano Pehar predstavljaju svoj drugi duet Nisam ja bez korijena. Dražen Stjepandić predstavlja Trampa iz Dubrave Donje. Godinu uoči obilježavanja pola stoljeća rada za Parni Valjak i Huseina Hasan Efendića Husa stiglo je veliko priznanje. Neumorni autor hitova i pokretač benda koji je obilježio generacije primit će prestižnu nagradu Porin za životno djelo na ovogodišnjoj dodjeli, koje će se održati 23. ožujka u Zagrebu. I Parni Valjak, mislim, dosta ljudi je prenijelo, samo su mene spomenuli. Vrlo bitno je, jer mislim, ni mog životnog dijela ne bi bilo bez Parnog Valjka. Lijepo je, ne, čovjek se osjeća počašćen, znači, iako ja mislim da je malo preuranjeno, ali imamo mi još ispred sebe, radimo na albumu, na novim pjesmama, još neke turneje nas čekaju, još uvijek imamo svrhu i energiju i veselje u tome što radimo, tako da bez obzira na tako nekako konačni zvuk te nagrade za životno djelo, znači gledaš isključivo unazad, ja još uvijek malo unaprijed gledam. A sve je za Husa krenulo još kada se kao dječak oduševio zvukom električne gitare. Sa samo 17 godina krenuo je na svoju prvu glazbenu turneju s grupom 220, što je označilo početak njegove izuzetne glazbene karijere. Ja mislim da sam se ja zarazio kad sam gledao Help. To mene bilo super. Film Help od Beatlesa, bio sam klinac u Remetincu, u kinu sam ga gledao i sad ima scena, oni svako ulazi u svoju kuću, svako ulazi na svoja vrata i uđu u jednu ogromnu zajedničku prostoriju, jedan veliki dnevni boravak. To mi je tako ta simbolika, znači bend, i onda sam rekao, ja moram imati bend, ja hoću imati bend. Sve je vodilo da se dogodi bend i on se dogodio 1975. kada Hus i Jurica Pađan sreću mladog pjevača Akija Rahimovskog. Kroz godine Hus i Parni Valjak ostavili su neizbrisiv trag, snimivši 19 studijskih albuma uz koje su odrasle generacije slušatelja. Ovo je trenutak. Znaš, trebalo je doći do ovog trenutka. Na to sam ponosan. Pa smo došli do ovdje. Ko je mislio? Mislim, malo. Kad smo počeli, svirali smo ispred U grupe, oni su slavili 5 godina. 5 godina, Isuse Bože. To mi je bila četvrtina života u tom trenutku. Znači, ono, kako mogu toliko dugo trajati? Znači, pa evo nas ovdje. I zato mala kreni, kreni, kreni. Ajde, mala, u moj sob, imat ćemo privatno. Šteta bi bila da propade sva. Kažiš da smo tako doma. Ajmo, mala! Prvi album Dođite na show objavili su 1976. godine. A već iduće izlazi album Glavom kroz zid, na kojem se izdvojio veliki hit Lutka za bal, koji je danas dio njihova koncertnog repertoara. Znaš, prokleto ti je kod autora, sad sam to razmišljao, znači ono, nagrada za životno djelo,
I onda si misliš, Bože, kad si sad već u takvoj situaciji u tim godinama pa dobiješ nagradu za životno djelo, pa šta će biti to što, po čemu ćete pamtiti? I onda ispadne da će biti lutka za bal. Neće valjda, valjda će biti neke ozbiljne pjesme, iako da pače, ponovo bi ja lutku za bal napisao, samo moraš biti u takvom raspoloženju, a ono je toliko vezano sa godinama. Znači, meni je teško, mogao bi slagat tekstove po rimama i izmišljavat pričice, znači, ali ja kad uzmem gitaru i kad nešto radim, iz mene izlazi ono što me tišti, što, ili što me veseli, ili šta god se dešavalo unutar mene. Ja to, a iskustvo i godine i kilometraža i sve to skupa ne dozvoljava više baš olako nešto. Znači, baš bi rado da mi spontano izađe neki nastavak lutke za bal. Album Gradske priče prometnuo ih je u jedan od najpopularnijih rock bendova ovih prostora, stvoren za velike pozornice. Njihovi albumi Vruće igre, Vrijeme je na našoj strani, Uhvati ritam, Pokreni se, kao i svi nakon njih, dostizali su zlatne i platinaste naklade. Mislim da je Buđenje sigurno vrlo bitan album u našoj karijeri, ne samo zbog nagrada svih što je dobio, nego zato što je imao razloga dobiti nagrade, jer je jedan takav zbroj pjesama od Dođi, od Sve još miriše, Ljubavna, mislim, već te tri sa jednog albuma, a tu je i Ivana i Molitva, mislim, vrlo pokazna pjesma. Sve još miriše na njih i da i jutro što će doći. Album objavljen 1994. osvojio je 7 Porina, a svevremenska Sve još miriše na nju donijela je Husu Porin za pjesmu godine. Dođi je napisao Brk i zavidim na toj pjesmi jer je fenomenalno. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarome. Legendarni frontman Akis bendom je stvarao od njegova osnutka sve do svoje smrti 2022. godine. Godinu dana kasnije Valjak je započeo novo poglavlje kada im se pridružio pjevač Igor Drvenkar. Teška je odluka bila, nije to, ne znam, AC/DC su izgubili pjevača nakon 5 godina. Isto su svi mislili nemoguće zamijeniti. Pa se pojavila zamjena, ali to je bilo 5 godina. Mi smo 47 godina bili zvučena kulisa mnogih života. S Akijevim glasom, ne pjeva više jesen. Aki pjeva je Igor, ali on donese svoju energiju, svoju emociju. Nove pjesme su zaista privukle i mislim Igor je mlađi i naravno da su i neke nove generacije, odnosno masu klinki počelo dolaziti na koncerte pa su u kolonama čekaju da se slikaju sa Igorom, a mame čekaju mene. Husove pjesme i Parni Valjak kao bend postali su dio naših života bez obzira koju vrstu glazbe slušali. Njihovo glazbeno nasljeđe nije samo nota na papiru, to je životna priča ispričana kroz akorde i stihove koja živi među publikom. Volio bi da dokažemo ljudima da smo iz najčišćih pobuda nastavili. Valjak je, znaš, nešto što možeš sa ponosom nositi. Ako razumiješ i ako si dio toga, a oni jesu, i htio bi da na kraju ljudi shvate
one koji to ne razumiju u ovom trenutku. Legenda zabavne glazbe Mate Bulić ponovno je udružio snage sa svojim rođakom Franom Peharom, te su zajedno snimili već drugi duet, pjesmu koja govori o iseljenju iz Hrvatske. Pjesma se zove Nisam ja bez korijena i ona produžava jednu ajmo reći ovako, energiju, jednu sinhroniziranu, napetu situaciju da moramo kazati ko smo što smo. U smislu pjevanja. Dakle, on je, moj rođak Franjo Pehar je jedna dominantna osoba u tom svom dijelu žanra koji on pjeva, a ja sam malo drugčiji, nekako pomaknut i naprijed i nazad i lijevo i desno, pa na neki način to probamo spojiti. To dosta dobro izgleda. Da mi je neko rekao prije 10 godina da će imati uopće pjesmu s Matom Bulićem, dijeliti tako velike pozornice, a još dvije, ja bih rekao šališce. Evo. Tako da sam zapravo jako ponosan i na sebe i na Matu i na svoje autore i na publiku zapravo što je toliko dobro prihvatila prvu pjesmu. Pjesmom Nisam ja bez korijena žele napraviti poveznicu između iseljenih Hrvata i onih koji žive u Hrvatskoj. Zapanjujući kadrovi domovine u spotu izmjenjuju se sa snimkom nastupa ovih dvojice izvrsnih glazbenika. Mi kroz ovu pjesmu govorimo, ukazujemo i nastojimo uvjeriti te koji nas slušaju da je svugdje poć, a kuće doći. Prema tome, ja se nadam da će se to kroz jedno vrijeme i uočiti svi, jer Hrvatska je najljepša zemlja na svijetu, definitivno. To ja mogu reći koji je prošao cijeli svijet i vidio sve da sam rekao da, Hrvatska je najbolja. Mislim da svi u životu nekako, kad gradimo svoj put, uvijek se volimo vratiti doma, bilo to na 2 dana, 2 mjeseca ili zauvijek. Mislim da svi nekako u životu na kraju najviše volimo dom, ali ukoliko ste okruženi dobrim ljudima, pjesmom, kao što sam ja, Bogu hvala, nekako sve brže i ljepše prođe. Mate Bulić najbolje zna kako je to otići iz domovine. Upravo ga je taj osjećaj, ali i neizmjerna ljubav prema Hrvatskoj potaknula na snimanje ove pjesme. Ja se sjećam dana prije 42 godine kad sam otišao iz tog sela. Sjećam se tog cijelog perioda kroz koji sam prošao, kažem ovo cijelo vrijeme. I onda samo nadovezujem te nekakve svoje, neću reći istrošene, ali te neke moje slike, nešto što sam ja proživljavao kao dijete, pa kao mali momčić, pa onda kao odrasla osoba i na kraju kao otac odgovoran koji ima uredan brak na koji sam posebno ponosan, naravno kao i na moj momčić. Prijatelje moje. Ljudi dajte najte, više si sad veslo.
pošto to izreko, simpatije steko, odmah neko reče, ljudi blago nama, Trump je s nama, Trump je s nama, ljudi blago nama, Trump je s nama. Dragi turisto, ponesi eura 100, ako ne zalutaš,